Ljudi, šta se ovo događa? Da li je došlo vrijeme da sa kave prijeđemo na neke zdravice, da prijeđemo na neka jača pića, vidjet ćemo, o, imat ćemo i jedno darivanje u ovom videu, tako da nešto ćete dobiti na poklon. Ostanite, imamo jednu temu, ali ozbiljnu temu, za 9 sekundi smo natrag. veliki pozdrav, dobro došli na kanal Kripto Tema, ako vas zanimaju kriptovalute i kripto tema, još niste subscriber ovdje, mislim da je pravi trenutak da upravo postanete subscriber, da upalite jedan like i idemo dalje, ovo ludo kripto putovanje, tu smo godinama, ali čeka nas, čini mi se neki ludi, ludi cirkus na sceni, želim sad prokomentirati jednu temu, prokomentirajte i vi dolje u komentarima, ostavite neki svoj dojam, neko svoje mišljenje, neki svoj osvrt na ovo o čemu ću sada kratko pričati, zato jer ću nekoga od vas koji prokomentirate ovu temu ispod i stavite jedan jedini like na ovaj video, ovaj izvući i nekome od vas ćemo dati na godinu dana članarinu potpuno besplatno da bude član na našem sustavu Buy Coffee, to je sustav gdje ja objavljujem u pisanom obliku razno razne kripto istrage, njuškanja, šta kupujem, šta prodajem, kad kupujem, kad prodajem, sva šta tu ima zanimljivo, svega se tu može naći preko sto i nešto tekstova već tu do sada ima i evo osobu koja prokomentira ovaj video, odnosno ovu temu o kojoj ćemo pričati, nekoga ćemo izvući od njih i nekome ćemo pokloniti. 365 dana, godinu dana, pristup na buy me a Coffee, tako da želit ću dobrodošlicu nekom sigurno koga izvučemo. Tako da, vaš lajk like i komentar ispod, a sada idemo na pomeni, <laughs> znači, svi pričaju ovo kao vijest dana, wow, ti vijesti dana, Bitcoin skočio 6%, ludilo, ok, malo za malo pozitive, sve super, neka, neka, bolje ga je vidjet u zelenom nego u crvenom. Međutim, međutim, za mene je nešto drugo vijest dana. E, u 9 sati večeras, nemojte zaboraviti, ako ste džambo član kanala na YouTube-u, 9.00, svi se vidimo u live streamu, naravno, imamo i tamo, nećemo pričati. Međutim, zašto je meni ovdje nešto drugo vijest dana? Ljudi, Njemačka znači, Njemačka Commerzbank, da li znate za Njemačku Commerzbank? Pogledajte vi ovo, ljudi, 26.000 tisuća korporativnih klijenata imaju 11 milijuna privatnih i small business customera u Njemačkoj. Znači mi pričamo o banci koja ima preko 11 milijuna korisnika. I zašto je sad to tema dana? Pa zato jer evo upravo pre prenosi Bitcoin magazin, oni će svim svojim klijentima od sada nuditi Bitcoin i kriptovalute. Ja sam danas već to spomenuo, da li su ljudi uopće svjesni koliko se svijet promijenio u nekoliko godina. Da li su ljudi svjesni gdje je Bitcoin adoption došao? Ajde, jučer Donald Trump, predsjednički kandidat, jedna od najmoćnijih država svijeta, ulazi u New York, u, u, u bar, naručuje hamburgere i pivo i plaća sa Bitcoinom. Znači, jedna od najvećih njemačkih banaka, niti 24 sata kasnije, ovaj, kaže, e, mi ćemo sada svojim klijentima, 11 miliona klijenata, od danas ćete moći kod nas kupovati Bitcoin i, i kriptovalute. Znači, ja osobno smatram, ja nekako gledam, mislim da ljudi Uopće nisu svjesni da će ih samo zadesiti odjednom, samo će ih zadesiti odjednom cijela ova priča i mislim da smo blizu tog trenutka kad će krenuti onaj jaki, jaki FOMO, ono na najjače. Recite mi vi što mislite, u komentar obavezno dodajte like i od srca vas svih pozivam večeras, evo mislim da je tu već video, ima i tamo jedna anketa, već ovdje možete kliknuti večeras i upadate tako u naš live stream i vidimo se u 9 sati ako ste jumbo član kanala ljudi, držite mi se.